Kroz povijest, izumom novih strojeva nije se mijenjao samo stroj kojim se čovjek služi, nego su se mijenjali i procesi rada, a sukladno tome i način života, čovjekov okoliš i društvo u cjelini. Ovakav razvoj omogućio nam je brža putovanja, dosezanje drugih planeta, istraživanje svemira i razvoj održivih načina proizvodnje energije, sirovina i materijala, te smo time dobili priliku za razvitak udobnijeg, kvalitetnijeg i sadržajnijeg života, sukladnog održivom razvoju. Podizanje svijesti o mogućnostima 5G mreže, kibernetička sigurnost, digitalne vještine, dio su budućnosti uključivog digitalnog društva. Digitalna pristupačnost svima i poticanje povećanja broja zaposlenih žena u digitalnom svijetu dio su aktivnosti Središnjeg državnog ureda za razvoj digitalnog društva. Učinkovita digitalna transformacija uključuje sve građane i stavlja čovjeka u središte zbivanja. Sve informacije na jednom mjestu: rdd.gov.hr